učenik sam 8. razreda i bavim se informatikom u ovoj školi već dugo vremena. Zadnje 2 godine sam državni prvak u programiranju, a prije 2 godine sam bio na svjetskom natjecanju u robotici u Japanu. Napisao sam program za robota koji spašava žrtve u prostorima gdje ljudi ne mogu doći. Prijavili smo se na mikrobit natječaj i osmislili smo kruženje vode u prirodi pokretano mikrobitom na način da mikrobit zapravo glumi kišu koja pada iz oblaka i zaljeva našu biljku. I mikrobit je uspješno to zaljevao. Sve što vidite su napravili učenici, znači kaširali smo novine i pravili smo onda potok, ušće, rijeku, vodopad. Imamo njivu i na njoj uzgajamo biljke i imamo puno šuma. Naš zadatak je bio kruženje vode u prirodi. Tu ima i QR kodovi koji skenirate i dođe vam na video. I sami su istraživali kako nastaju padaline. Isparavaju vode u zrak, kiši, snijegu i tako. I onda su to u videu pokazali. Sva videa smo snimili i stavili u QR kodove. Led nastane tako da oblak pun kišnih kapi dođe na hladno mjesto, te kišne kapi se zalede i onda nam pada led, tuča. Učenici iz predmetne nastave su programirali mikrobit za nas da bi mi mogli ostvariti sve ovo. Mikrobit je kroz oblak zaljevao jemen koji je onda rastao. Dio koji su radili u društvu, u predmetnoj nastavi u sklopu prirode, a kažem onda kad smo vidjeli evo što su naši trećaši tad napravili, ja mislim da smo i mi puno toga naučili i podsjetili se, pogotovo ovi koji smo ušli davno iz osnovne škole. Svake subote imamo programiramo nešto, robotiku ili informatiku, logo ili tako nešto. Svaki put dobivamo nove zadatke i jako uživamo s tim, pogotovo sa nastavnicom Klaudijom. Programirali smo da imamo, na primjer, 3 vrste biljki i onda u jednu imamo mikrobit, drugu stalno, na primjer, zaljevamo, a treću, ja mislim da nismo kao toliko zaljevali, kao koji će nam dati najbolje rezultate i koji će biti rezultati na kraju. Pa mi smo se osjećali kao da je to igra, pa smo samo slagali i eksperimentirali. Pa da, to nama izgleda kao igra i tako kad mi to napravimo, nama to izgleda baš dobro i možemo napraviti i igru na tome i igrati se s time. Moji mama i tata, oni to podržavaju i jako mi se sviđa to što sad programiramo, zašto to sad ima sve više i više u svijetu, pa onda moćemo možda u budućnosti negdje raditi tako i nešto. Dragi učenici, ja bih vam htio ovim putem čestitati na osvojenom 3. mjestu u našem projektu upotrebe IKT-a u nastavi. Ja bih volio ovo uručiti učiteljici. Marici, izvolite. Kako bi nastava bila zanimljivija, od 1. razreda sudjelujemo u različitim projektima, osmišljavamo zajedno već sada različite projektne aktivnosti u kojima sudjelujemo i onda je nastava na taj način puno zanimljivija, učenici su aktivniji i bolje usvajaju znanja na taj način kad sami nešto rade i sami proizvode svojim rukama umjesto da uče iz knjiga.